Dragi đaci, kako smo na prethodnom satu govorili o općim odlikama rimske književnosti, napomenuli smo da je jedan od predstavnika upravo Vergilije. U zlatnom dobu Rimska književnost uistinu doživljava vrhunac. Mnoga dijela velike književne vrijednosti su stvorena. Epove pišu vergilije, lukrecije i ovidije. Na današnjem satu bavit ćemo se Vergilijem i njegovim epom Eneida. Publije Vergilije Maron je veliki rimski pjesnik. Rođen je 15. oktobra 70. godine prije nove ere u sjevernoj Italiji. Nije bio iz imućne porodice, ali otac se potrudio da bude obrazovan. Mladost je proveo u školama širom Italije, najviše u Milanu i Kremoni. U Rimu je studirao retoriku, medicinu i filozofiju. Poznato je i da je Vergilije bio sramežljiv i povučen, pa nije imao velikog uspjeha kao javni govornik. Iako povučen i tih, svojim djelima i stvaralaštvom snažno je utjecao na mnoge evropske pise. U razdoblju između 37. i 30. godine prije Hrista piše didaktički ep Georgika. Vergili je bio poznati rimski pjesnik avgustova doba, a i poseban ljubitelj starogrčkih pjesnika i filozofa. Živio je na avgustovom dvoru gdje su ga i nagovorili da napiše ovo dijelo Eneidu. Krko zdravlja umire u Kalabriji. Njegovo tijelo preneseno je do Napulja, a tamo je i sahranjen. Eneida je najpoznatije dijelo rimskog pjesnika Vergilija. To je epski junački spjev koji se sastoji od 12 pjevanja. Eneida je ispjevana u daktilskom heksametru, a ukupno se sastoji od 9896 heksametara napisana je u posljednoj deceniji Vergilijeva života i to od 29. do 19. godine prije nove ere. Djelo je ugledalo svjetlo dana tek dvije godine nakon njegove smrti. Vergilij je sav rukopis prije smrti htio da spali, ali u tome ga je spriječio car August koji je njegovim prijateljima naredio da objave dijelo bez bilo kakvih izmjena. Vergil je tražio uzor i izvor u svojim pjevanjima u Homeru i njegovim dijelima jadi i Odiseji. Ovim dijelom Vergil je htio prikazati nastanak i povijest Rima. Tema Epa su lutanje junaka Eneja i drugih trojanaca koji su uspjeli da se spase iz troje. Pjevanja mogu da se podijele u dvije skupine. U prvi šest pjevanja govori se o Eneinim lutanjima, a u drugi šest o borbi u koju se on upušta s latinima. Eneja je junak koji je uspio da se spasi iz ratom razorene troje i dođe prvo do Kortage, a zatim i do Italije, gdje je kasnije nastao grad Rim. Poslije sedam dugih godina lutanja po morima, on stiže u Kartagu i upoznaje kraljicu Didonu, koja se zaljubljuje u njega. Ene je prvobitno htio da ostane s Didonom, ali Jupiter ga je podsjetio na proročanstvo prema koje mora da se nastani u Italiji. Ene nevoljo napušta Didonu, a ona nakon toga počini samoubistvo njegovim mačem. Ene je krenuo na put s trojancima i stigao do kralja Latina, koji ga je prihvatio toliko dobro da mu je dao ruku svoje kćerke Lavinije. Međutim, ni ovdje nije pronašao mir jer je započela duga borba protiv Latina, u kojoj je on tek nakon pristanka Junone uspio da pobjedi Turna i sagradi temelje grada na kojima je kasnije nastao grad Rim. Vrsta dijela Junački ep u 12 pjevanja. Vrijeme radnje. Od pada Troje do dolaska u Italiju. A Trojanski rat je trajao od 1194. do 1184. godine prije nove ere. Mjesto radnje. Troja, Kartaga i Latija. Tema dijela. Lutanja Eneja i Trojanaca u potrazi za novim gradom. Osnovna ideja ovog epa bila je proslaviti povijesti i razvitak Rimskog carstva i njegovih dostignuća kroz priču o Eneju. Kada je riječ o jeziku, stilu i kompoziciji dijela, Vergili je Homerovim stilom i tehnikom kompozicije obradio legendu o Trojanskom Eneji kao osnivaču Rima i tako stvorio rimski nacionalni ep. Vergil je svoju epsku pjesmu obogatio ljubavnom pričom. Utkavši u epsku radnju dramatične zaplete i dubinske slike osjećaja. Jezik je vrlo jednostavan i jasan. Utisak o dijelu. Prepoznatljiva je Vergilijeva originalnost. Posebno njegovi originalni opis oluja. Ljubav Eneje i Didone. Aeneida je pravi roman u stihu ukrašen raznim usporedbama, određenom jasnoćom i posebnim likovima s jedinstvenim obilježima. Osvrnut ćemo se i na kratki sadržaj dijela. Na ime, nakon pada Troje, trojanski junak Eneja sedam je godina lutao morem tražeći novu domovinu određenu njegovom sudbinom, odnosno bogovima. Lutajući morem, doživio je brojne nedaće, koje mu je pripremila božica Junona, razbijuši mu brod uz pomoć boga vjetrova. Spas je pronašao na dvoru kraljice Didone, koja je Eneju i Trojance primila vrlo gostoljubivo. Na gozbi koju je ona pripremila, Eneja s bolom je govorio o desetogodišnjem ratu i padu Troje. Također je spomenuo Hektora, kojeg je upoznao u snu, i njegov savjet da napusti Troju i potraži novu domovinu za preživjele trojance. Između lijepe Didone i Eneje rađa se ljubav koju Jupiter prekinuo narodbom Eneji preko svog glasnika Merkura da ode u Italiju jer to sudbina od njega traži. Budući da nije mogao zadržati Didonu, je na njega bacio kletvu i oduzeo se život spaljivanjem na lomači. Eneju je Luja bacila na obalu Sicilije te ga je primio kralj Akest. Na godišnjicu Enejine smrti, njegov se otac pojavljuje u snu i naređuje mu da ide u Italiju samo s ljudima sposobnim za rat, jer ga tamo očekuju duge i teške bitke. Uneprijed ga pusti da posjeti podzemlje gdje je upoznao oca i da do onu koja mu nije oprostila što ju je napustio. Iskrcavši se na talijansko tlo, Eneja i trojanci ratuju s talijanskim narodom. A najveći neprijatelj mu je kralj Turn, jer mu je Eneja oteo vjerenicu. Borbe su trajale sve do smrti kralja Turna. Enej, dakle glavni lik, vođa i junak koji je Trojance doveo u novu zemlju. Poslije pada Troje, upadao je u razne probleme i godinama je lutao morima, sve dok se nakon teške borbe nije smjestio u Italiju. On je sin Venere i Anhisa. Izabran je da preživjele Trojance, odvede iz Troje i sagradi im novi grad na području Italije. Može se reći da je Enei zapravo lutka kojom bogovi ostvaruju svoje želje. Oni su mu dali proročanstvo i zadatke koje je trebao da slijedi i da se ponaša u skladu s njima. Iako se to nekada nije slagalo s njegovim željama, Enej se ponašao kako se to od njega očekivalo. Stoga bi se moglo zaključiti da one posjeduje sve kvalitete koje su karakteristične za istinsku junaka. Zbog proročanstva koje mora da ispuni, nedostaje mu odlučnosti. Sada kada smo se upoznali sa epom Eneida, usporedit ćemo ga sa epovima Iliada i Odiseja. Iliada i Eneida su junački epovi, dok je Odiseja pomorski obiteljski ep. Ilijada i Odiseja sastoje iz 24 pjevanja, a Eneida iz 12. Ilijada ima 15.696 heksametara, Odiseja 12.110, a Eneida 9.896. Tema Ilijade je Trojanski rat. Odiseje su Odisejeva lutanja, a Eneide u prvi šest pjevanja Enejeva lutanja, a u drugi šest pjevanja Ratovanje Eneje. Toliko za ovaj sat bosanskog jezika. Nastavnu jedinicu za vas je pripremila profesorica Maida Fazlić. Tekst čitala Saida Šehović.